Dobar dan. Dobar dan svima. Hvala što ste došli na našu malu izložbu 5 godina od 5,5 magnitude u susret obljetnici zagrebačkog potresa u kojem je među ostalima stradala i ova zgrada, čija se obnova bliži kraju, treba nam još jedno mjesec, možda mjesec i pol dana i bit ćemo gotovi. Čast nam je pozdraviti predsjednika Vlade Republike Hrvatske, gospodina Andreja Plenkovića, potpredsjednika Vlade, gospodina Branka Bačića, ministricu kulture i medija, gospođu Ninu Obuljen-Koržinek i sve ostale uzvanike i naravno kolegice i kolege iz HINA-e, od kojih su mnogi također prvi put ovdje u zgradi. Ne mogu da posebno ne zahvalim ministrici Obuljen i mnogim djelatnicima Ministarstva kulture i medija na pomoći koja je uistinu bila svesrdna, velikom razumijevanju, brizi i izvrsnoj suradnji tijekom obnove ove kuće Heinzl, koja je zaštićeno kulturno dobro. To smo sve radili sredstvima iz Fonda solidarnosti Europske unije, ali i nacionalnog programa oporavka i otpornosti i zato je utrošeno oko 7 milijuna eura. Mislim da ćete najbolji uvid u ono što se radilo i napravilo u zgradi dobiti ako pogledate fotografije obnove HINA-e koje su izložene kao manja, ali zasebna cjelina. I to je tamo u onoj sobi, to su tehničke fotografije o zgradi Heinzl. Tu su još dva dijela izložbe, zagrebački potres koji je ovdje i petrinjski potres koji smo odvojili u onu tamo sobu. Želim još samo kratko reći da HINA već oko 5 godina radi u doista teškim uvjetima, dio radnika od kuće, s terena, dio ljudi iz unajmljenog stana i zahvaljujem svim našim zaposlenima što se to nikada nije osjetilo na produkciji vijesti i ostalih sadržaja koja se samo povećavala. Ali evo, naš novi stari dom je obnovljen i nadamo se što prije vratiti u ovo prelijepo marcipan izdanje. Hvala svima što ste došli, da ovom izložbom simbolično najavimo okončanje radova na zgradi, ali i naglasimo važnost medija, posebice javnih medija, u slučajevima svih vrsta ugroza kojih, nažalost, u današnjem svijetu ne manjka. S veseljem i ponosom vas još jednom pozdravljam i molim ministricu Obuljen i predsjednika Vlade da vam se obrati i otvori izložbu. Ja vas isto sve srdačno pozdravljam. Čekajte samo u ovoj petoj obljetnici, uoči pete obljetnice potresa i u ovoj zgradi tu je predsjednik Vlade koji je sigurno najzaslužniji za ta ogromna sredstva koja smo uspjeli osigurati. Za potpredsjednik Vlade s kojim smo najuže surađivali i na obnovi ove zgrade, ali i drugih zgrada, pozdravljam i ravnateljicu i naravno sve zaposlenike i zaposlenice HINA-e. Samo nekoliko stvari. Prvo, ovo što je i ravnateljica rekla, ta važnost medija u vremenima ne samo mirnodopskim, nego i u vremenima katastrofe neizmjerna je i zato mi je drago da je danas postavljena ova izložba koja svjedoči da su fotoreporteri, da su novinari, snimatelji bili oni koji su zajedno sa svim drugim hitnim službama odmah prvog dana katastrofe bili tu i zabilježili taj užasni potres koji je zadesio prvo Zagreb, a zatim Petrinju. Međutim, znamo i ponovili smo to puno puta u ovih 5 godina, taj potres je bio i ogromna prilika. Kad govorimo o kulturnoj baštini, najveće štete su nastale upravo na ovakvim baštinskim zgradama. Mi smo rekapitulirajući ovaj vikend shvatili
da smo što kroz sredstva Fonda solidarnosti, što kroz nacionalna sredstva obnavljali ili obnavljamo više od 500 zgrada putem Ministarstva kulture i medija, od toga je 290 cjelovitih velikih projekata, više od 150 ih je završeno i to je zaista povijesno postignuće na koje svi trebamo biti ponosni. Drago mi je da će HINA i da će novinari našeg jednog od dva važna javna medija ponovo moći raditi u primjerenim uvjetima i nadam se da će naši sugrađani iskoristiti subotu i dan otvorenih vrata da posjete i ovu zgradu i ovu izložbu i prisjete se tih trenutaka, ali i kroz opis i fotoopis obnove shvate koliko je na svakoj zgradi trebalo truda, znanja, stručnosti da bi ju se obnovilo na način da ne izgubi ništa od svojih spomeničkih svojstava, a da zapravo postane jedan suvremeni prostor za rad ili na drugim mjestima gdje su nam muzeji za izlaganje i sve ostale zgrade koje smo obnovili. Evo, s tim riječima zahvaljujem se što smo u ovom kratkom roku, što ste postavili ovu izložbu i nadam se da će zaista biti jedan vrijedan podsjetnik na sve ono što nam se tada događalo. Hvala. Evo, dobar dan svima. Prije svega zahvala gospođi Vojvodić, gospodinu Obratovu koji su nas lijepo dočekali ovdje. Pozdrav ministrici Obuljen Koržinek i ministru Bačiću, svim djelatnicima HINA-e, svima vama koji ste danas ovdje. Evo, nekoliko dana uoči 5. obljetnice zagrebačkog potresa prigoda je da na današnji dan rezimiramo postignuća u obnovi Zagreba, u obnovi Banovine. Prije 2 sata kada smo bili na jednoj od lokacija danas koje su dovršene i gotove, a to je KB Merkur, rekao sam da smo do sada u Zagrebu investirali više od 2 milijarde eura u obnovu, na Banovini 1,5 milijarde eura. Sva ta sredstva omogućila su da se u proteklih nekoliko godina naprave ogromni iskoraci u obnovi. Podsjećam da je naš pristup obnovi bio takav da ne vraćamo u prijašnje stanje, osobito zbog velikih oštećenja na starim zgradama u Zagrebu kao velikoj urbanoj cjelini ili na Banovini, jer bi takva obnova u slučaju nekog novog potresa bila potpuno promašena investicija, a zadržala bi rizik za sve ljude koji žive u tim zgradama. Stoga je naš pristup bio konstrukcijska obnova sa visokim protupotresnim standardima, suvremenima, dakle današnjice, a ne prije od 100-150 godina, a nakon toga i cjelovita obnova uz nerijetko i visoke standarde energetske učinkovitosti. Stoga evo danas, mi smo na današnji dan posjetili nekoliko lokacija, ukupno vrijednih investicija oko 103 milijuna eura, KB Merkur 67 milijuna eura, dio KBC-a Zagreb u Petrovoj 35 milijuna eura, Atelije Meštrović na Gornjem gradu 5,8 milijuna eura, ova zgrada HINA-e 7 milijuna eura i jedna privatna zgrada u Markuševcu gdje su najviše nastradale zgrade pa izgrađena potpuno nova zamjenska zgrada. To govori o veličini ovoga pothvata. Kako vrijeme bude odmicalo i kako se budemo približavali kraju obnove, tek tada ćemo vidjeti pune razmjere zahtjevnosti ovoga zadatka koji se dogodio usporedno sa najvećom pandemijom, sa COVID-19, sa nizom drugih pritisaka i na proračun i na naše gospodarstvo i na energetsku krizu i na socijalne tenzije, na inflatorne pritiske. U svim tim okolnostima mi smo prionuli upravo onako kako znamo, a znamo pribaviti sredstva iz Fonda solidarnosti, čak u jednom trenutku i produljiti rok, prilagoditi trošenje novaca iz nacionalnog plana oporavka i otpornosti na način da smo 1,5 milijardu eura alocirali za obnovu, a još za energetsku učinkovitost dodatnih 500 milijuna eura. Tako da je ukupno vezano za obnovu zgradarstvo mobilizirano iz ta dva okvira 3 milijarde eura plus sredstva iz državnog proračuna i drugih financijskih izvora.
Želim zahvaliti i potpredsjedniku Bačiću i ministrici Obuljen Koržinek na velikom angažmanu kulturne baštine, javnih zgrada, institucija koje je koordinirala ministrica Obuljen, kojih je zaista bilo puno. I evo kad pogledate Zagreb, pogledate Gornji grad, Donji grad, naše fakultete, naše bolnice, druge institucije, škole, vrtiće, onda se shvaća koliko je vlada bila angažirana da Zagreb vrlo brzo, a ovakvi procesi ne mogu ići preko noći, dobije doslovno novo ruho i da obnova od potresa bude iskorištena za praktički potpuno renovirani pa gotovo novi cijeli zdravstveni sustav, jer su ove naše bolnice, bez obzira što su stare osim KB Dubrava, danas kada ih vidite kako su obnovljene doslovno kao nove, slično je i sa školama, slično je i sa dječjim vrtićima, slično je i sa fakultetima i svim ostalim sveučilišnim zgradama. Nastavit ćemo ovaj proces do kraja prema procjenama potpredsjednika Bačića. Većina javnih zgrada trebala biti kompletirana do 2027. a ukupni napori, točno onako kako smo rekli, 10 sekundi potresa za 10 godina obnove, negdje do kraja desetljeća. Hvala svima na strpljenju, hvala vam što ste radili i možda uvjetima koji nisu bili adekvatni, ali zato jednom kada su ovako veliki građevinski pothvati gotovi, dimenzija rada i užitak u konačnici je potpuno drugčiji. Zahvaljujem i svim fotoreporterima čije su fotografije ovdje na zidovima ove izložbe, koji su dokumentirali što je to zadesilo Zagreb prije 5 godina i koliko smo napredovali u obnovi od tada, vidimo u odnosu na ove slike koje su oko nas. Hvala svima još jednom i iskrene čestitke na angažmanu da ova zgrada Heinzel kulturno dobro bude ovako lijepo obnovljena. Izložba je otvorena. Hvala. Hvala.